imamo štrajk sudaca i šta će to značiti za, za općenito pravosuđe za koje su, u koje su građani već izgubili povjerenje, pogotovo s obzirom na trajnost postupka i svega toga da je nemoguće dočekati pravdu na hrvatskim sudovima. Sad još doslovce će se dogoditi ono što je, što smo već imali da zbog zlovolje sudaca nemamo ročišta. Javni sustav, ispričavam se, javni sustav nije samo zdravstvo. Zdravstvo nisu samo liječnici. Međutim, ovi majstori iz HDZ-a mislili su da mogu prihvatiti opravdane zahtjeve jedne društvene skupine, jedne skupine radnika u Hrvatskoj, a da drugi radnici na to neće reagirati. Bili to suci, bile to medicinske sestre, bili to medicinski tehničari, bilo to bilo tko ko radi u javnom sustavu. Svima njima je plaća prošle godine kaskala za inflaciju. Ljudi žele normalno i dostojanstveno živjeti. Na vladi je da to osigura. Ali je na vladi isto tako da osigura da sustav funkcionira. Hrvatsko pravosuđe je već i sada na koljenima. Ovo će ga dodatno unazaditi. Ali nisu krivi za to suci, u ovom slučaju nisu krivi suci, već vlada koju boli briga i koja je spremna dopustiti da sustav kolabira, da nam štrajkaju u zdravstvu, da nam štrajkaju u vatrogastvu, da nam štrajkaju na sudovima, samo zato što tjera svoje i što stvari želi rješavati parcijalno onako kako njima odgovara. I to je isto i kada govorimo o plaćama u javnom sektoru, kada govorimo o izbornom zakonu, kada govorimo o borbi protiv korupcije. Imamo jednu vladu koja je potpuno nekompetentna za ovo što radi, a trošak toga, cijenu toga, teret toga snosi isključivo građani. Pa, dobro, ja bih pitala i vas i gospođu Benčić, evo vidimo vijest da je zbog curenja podataka da su utjerivači dugovi kažnjeni sa 2,2 milijuna eura, što je ono nikad dosad veća kazna u Hrvatskoj. Kako gledate na to? Je li to sad pravo? S jedne strane nikad veća kazna, s druge strane nedovoljna kazna za potencijalnu štetu i vjerojatno stvarnu štetu koja je ljudima nanijeta. I to nije jedino curenje podataka, ima ih još i morat će se istražiti i kazniti i druga. Ali isto tako, jasna poruka da se sustav utjerivanja dugova i utjerivača dugova u Hrvatskoj mora regulirati. Što opet HDZ i Plenković odbijaju. Ne žele da se pomogne hrvatskim građanima. S jedne strane ih maltretiraju, s druge strane njihove osobne podatke drže na ovakav način, ugrožavaju ljude i ne žele im pomoći. Ovaj mjesec ćemo u Hrvatskom saboru raspravljati o utjerivačima dugova, raspravljat ćemo o zajedničkom prijedlogu SDP-a i Možemo, koji bi to trebao riješiti, pa ćemo onda vidjeti na koji način će se HDZ postaviti i kako će glasati. Da li će i ovdje glasati za banke, za utjerivače, za bogate, za one koji imaju ili za hrvatske građane koji su izloženi teroru.